Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer vama, pozdrav gledateljima i hvala na pozivu u emisiju. Gospodine Beljak, neki evo nakon ove izborne skupštine tvrde da vaša pobjeda ima pomalo gorak okus s obzirom da ste bili jedini kandidat i s obzirom da ste prije toga suspendirali članove koji su se htjeli kandidirati za predsjednika HSS-a. Pa mislim da su gorak okus imali svi članovi HSS-a u zadnjih 5 godina kada smo praktički nismo bili nigdje, kad nismo postali na hrvatskoj političkoj sceni ni u Hrvatskom saboru i svih ovih godina kada spomenuta gospoda su bila u samom vrhu stranke, a stranka je propadala, a oni su mislili da rade dobro. Nisu poštivali statut, opstruirali su nas u predizbornoj kampanji u vrijeme kada nam je bilo najteže. Ja sam bio predsjednik tek 3 mjeseca kad su došli izvanredni parlamentarni izbori i ono što smo napravili svi zajedno za HSS mislim da je jako dobro. Žao mi je što eto, neki smatraju da nije dobro, ali takvi su velika manjina, malo glasna, ali ipak manjina. A što će biti sa tim suspendiranim članovima, prvenstveno s Marijanom Petir i Nenadom Matićem? Pratili smo ovu sapunicu koja se događala u HSS-u proteklih mjeseci. Pa da su toliko energije uložili u javne nastupe, u sve ono što su radili u zadnjih par mjeseci u samoj predizbornoj kampanji, onda bi rezultat HSS-a bio daleko drukčiji, tako da bespotrebno gube energiju umjesto da se brane pred stranačkim tijelima, ne predamnom, jer ja nemam te ovlasti. Radili su pres konferencije, štetili stranci, izazivali nemir apsolutno nepotreban, jer velika većina, više od 90% članova HSS-a je svakako sretno što smo ponovo pozicionirani na hrvatskoj političkoj sceni. Jesu li oni sada članovi HSS-a? Mogu li se vratiti u HSS? Hoćete li im to sada dopustiti kada ste postali predsjednik ili kakva je njihova sudba? Pa gledajte, teško mi je reći, oni svako odlučuje sam o svojoj sudbini, to je jednostavno tako. Mi smo slobodno društvo i svako može birati u kojoj će stranci biti. Činjenica je da jedan dio članova HSS-a se pojavio na drugim listama u parlamentarnim izborima, primjerice bivši predsjednik. Jedan dio članova je otvoreno preko medija pozivao da se glasa za druge liste, to je jednostavno nedopustivo. Ako ne žele biti u HSS-u, onda ne trebaju onda štetiti nama koji želimo biti u HSS-u, koji volimo doista HSS. Jeste li vi razmišljali unaprijed kada ste ih suspendirali pa da si evo otvorite ovaj put i uistinu budete jedini kandidat? Ne, pa vidjeli ste i danas da je bilo glasova protiv, da je bilo ljudi koji su slobodno izrazili svoje mišljenje i to je apsolutno normalno. Jedino oni koji su kršili stranački statut, koji su imali lažno članstvo, članstvo na papiru, nisu mogli sudjelovati jer to ne bi bilo fair prema svima onima koji poštuju statut. No, složit ćete se sa mnom na kraju da je to sve jedna utakmica koju ste unaprijed dobili, pa nije bila toliko zanimljiva kao... Ne bih baš rekao, mislim da je mandat predsjednika HSS-a koji sam ja obnašao u zadnjih 10 mjeseci bio najkraći u povijesti, ne samo HSS-a nego i drugih stranaka, tako da mogu samo reći da potvrda ne samo meni, nego i vodstvu stranke, jer nisam ja tu sam. Nakon što ste postali novi stari predsjednik, izjavili ste da ćete pozicionirati HSS drugačije nego što je to bilo u proteklih 15 godina. Na što točno mislite? Pa gledajte, zadnjih 15 godina nije bilo dobro. HSS iz izbora u izbore gubi 50% birača. Taj smjer sigurno nije dobar i mora se promijeniti, ma kako to sada zvučalo ili izgledalo, ali smjer kojim smo išli do sada je bio smjer u propast. Uspjeli smo preokrenuti taj smjer za sada matematički. Možete li ga preokrenuti do lokalnih izbora? Evo, oni su jako brzo u 5. mjesecu i što očekujete od njih? Lokalni izbori su nešto drugo. Tu je HSS čvrsto pozicioniran kao treća stranka po snazi u državi. Mi ćemo to mjesto sigurno potvrditi. Imaćemo puno načelnika općina i puno gradonačelnika i župana i nakon toga će i hrvatska javnost i svi članovi biti puno zadovoljniji i puno pozitivnije gledati prema cijeloj stranci. Još na kraju recite nam vaše stajalište, odnosno stajalište HSS-a, otkupu MOL-ova udjela u INA-i i prodaji dijela HEP-a. Gledajte, to je jedno marketinško pitanje koje vlada pokušava sada nametnuti kao političko pitanje. Ne odlučujemo mi, ne odlučuje niti HDZ, niti Most, niti opozicija. Odlučuju Mađari koji su vlasnici INA-e, zahvaljujući upravo HDZ-u i onim ljudima koji su nam priuštili to da smo izgubili praktički cjelokupno hrvatsko bogatstvo u zadnjih 25 godina, uključujući INA-u, Plivu, Hrvatske banke, Hrvatski telekom. I apsurdna je sada uopće zamisao da bismo mi tu nešto odlučivali kada mi više nismo vlasnici. Gospodine Beljak, hvala vam što ste bili gost Dnevnika HRT-a. Hvala vam na pozivu. A upravo